New York, na marginama opće skupštine UN-a, svjetski lideri o borbi protiv ISIL-a i nasilnog ekstremizma, na samitu sudjelovala i BiH, za treći dnevni govori predsjedatelj predsjedništva naše zemlje Dragan Čović. Afera Potica i svi uhićeni u jučerašnjoj akciji predati tužiteljstvu, sutra odluka o pritvoru. Sve češći oblik zlostavljanja, mobbing na radnom mjestu, kako spriječiti najveći oblik diskriminacije u radu. Dobro večer, dobrodošli u treći dnevnik. Na marginama 70. zasjedanja Opće skupštine UN-a održan je summit svjetskih čelnika o borbi protiv ISIL-a i nasilnog ekstremizma, a kojim je predsjedavao američki predsjednik Barack Obama. Sjedinjene Američke Države ovim skupom pokušale su pridobiti potporu za borbu protiv terorističkih organizacija kao što je ISIL. I ovom prilikom, kao i tijekom jučerašnjeg obraćanja na zasjedanju Opće skupštine UN-a, Obama je poručio da bi poraz ISIL-a u Siriji bio moguć samo ako vlast napusti sirijski predsjednik Bashar al-Assad. Na samitu svjetskih čelnika na poziv američkog predsjednika sudjelovao je i predsjedatelj predsjedništva BiH Dragan Čović, kojeg izravno iz New Yorka uključujemo u treći dnevnik. Gospodine Čoviću, dobro večer. Dakle, nazočili ste ovom veoma važnom samitu o temi borba protiv ISIL-a i nasilnog ekstremizma. Što je suština pisane poruke koje ste u ime BiH uputili ostalim sudionicima? Evo, prije svega nama je bilo zadovoljstvo da nas smo učestvovali u jednoj ovakvoj koaliciji predsjednika, odnosno lidera zemalja koalicije borbi protiv terorizma u svijetu, u borbi u osnovi protiv ISIL-a i nasilnog ekstremizma, tako se zove sama konferencija, i u neka 3 sata konferencije gdje prije svega ovo dogovorio predsjednik Obama, potom generalni tajnik Ujedinjenih naroda. Mi smo naravno kao zemlja imali vrlo jasno očitovanje o problematici koja danas na neki način opterećuje čitav svijet, u obliku, ne znam, ratnih dešavanja, svih oblika ekstremizma pod ovog zadnjeg vala izbjeglica, koji je vrlo blizu i Bosne i Hercegovine, u našem susjedstvu se na jedan vrlo jasan način prepoznaje kao takav. Naše poruke su išle da Bosna i Hercegovina vrlo jasno želi biti dio takve jedne velike koalicije. Želimo da doprinos novim procesima u svijetu i koliko god mala zemlja izložena osjetljiva na bilo koje oblike nacionalnog ekstremizma, rasizma, želimo biti pravi partner i da oko toga u Bosni i Hercegovini nema nikakvih podijeljenosti. Vrlo jasno smo dali svoje očitovanje i kao predsjedatelj u Vijeću Europe i onim aktivnostima koje tamo provodimo u Vijeću Europe, a i vezano za sve rezolucije Ujedinjenih naroda koji se tiču najdirektnije ekstremizma i rezolucijom. U svakom slučaju, u našem tekstu koji smo pripremili potpore ovako jednom koalicijskom odnosu prema ovom zlu modernog svijeta, vrlo jasno smo naglasili koliko s pažnjom treba razmatrati i razlučiti s jedne strane islam kao religiju, a s druge strane sve ovo što mi danas izučavamo s aspekta ekstremnog nacionalizma, rasizma i tako dalje. A i najveći dio govornika danas je bio upravo iz islamskog svijeta, koji su naglasili da islam uči nečem sasvim drugom, vrijednostima, brine o čovjeku, i da jednostavno na taj način ne se na bilo koji način se poistovjetiti tako promišljanje. Gospodine Čoviću, 1. listopada održat ćete govor pred Općom skupštinom UN-a. Što će biti akcenti vašeg govora, odnosno koja je suština jedinstvene poruke koju ćete iznijeti pred Općom skupštinom UN-a? Znači, u nekih 15 minuta koliko je planirano da se ja obratim u četvrtak, dotaknut ćemo sve teme modernog svijeta u smislu djelovanja danas, kako riješiti pitanje, ne znam, ekonomske situacije u svijetu, pokušati napraviti jednu ravnotežu ekonomskih odnosa s jedne strane, s druge strane kako se svijet učiniti boljim kada je u pitanju, ne znam, odnos prema prije svega malim ljudima, onima koji danas žive od $1 dnevno, takvih milijara danas u svijetu, osobito prema pravima onih najugroženijih, djece, žena u svijetu i naravno mladih ljudi, kako bi vrlo jasno mladim ljudima dali šansu bez obzira iz kojeg dijela svijeta dolaze. U tom smislu svako od ovih paralela koji ću ja povući u ovom svom govoru, bez da govorimo li o ekonomski danas začetom dijelu svijeta u smislu mogućnosti za razvoj bilo koje vrste, pa do, ne znam, evo, terorizma, izbjegličkog vala i tako dalje, uvijek povlačimo paralelu sa Bosnom i Hercegovinom. Gdje je danas Bosna i Hercegovina u tom pogledu i kakav je naš odnos, i ja sam krajnje afirmativno u tom govoru, odnosno mi kad smo ga pripremali, krajnje afirmativno smo dali svoje očitovanje kad je pitanje Bosna i Hercegovina. Tako da sam ja uvjeren da sve ono što ćemo kazati kao poruku
afirmira vrijednosti Bosne i Hercegovine kao zemlji koja pretendira da već početkom iduće godine aplicira za Europsku uniju, da želimo unutar Bosne i Hercegovine dostići vrijednosti koje na neki način kroz koaliciju podupiremo, bez obzira da li su pitanje prava žena, da li su pitanje prava djece, jačanje ekonomske socijalne moći na jedan način, a s druge strane opet kako zaštiti naše okruženje. Naravno govorimo o vrijednostima kad je pitanje biznis, energije, prije svega zaštite okruženja, klimatskih promjena koje definitivno mijenjaju svijet, naglašavamo šta je za nas značilo i one poplave koje smo imali prije godinu dana i koliko smo svi skupa osjetljivi. Govorimo o zemlji koja je uistinu ima bogatstvo vode za piće, koje se danas malo ko može osjetiti na taj način, ono per capita pohvaliti, ali s druge strane govorimo što sve moramo raditi da bi naše društvo bilo demokratičnije, da bi jednostavno bilo u korak sa onim najvećim vrijednostima dostignutim kojima se mi želimo kroz Europsku uniju na neki način priključiti. I naravno da govorimo samo u Ujedinjenim narodima, mislimo što bi trebalo raditi kako bi Ujedinjeni narodi bili učinkoviti u svom djelovanju. I za kraj, gospodine Čoviću, kako komentirate poruke koje dolaze od svjetskih čelnika iz New Yorka? Zanimljivo, recimo, bili ste na istoj večeri na kojoj su bili američki i ruski predsjednici, čiji su odnosi, evo, znamo u posljednje vrijeme, itekako hladni, koji imaju dosta suprotne stavove o mnogim pitanjima. Recite nam kako je to izgledalo i u suštini može li se pronaći zajednički kurs kada je u pitanju, evo, recimo, borba protiv terorizma? Prije svega taj susjet je bio i sama organizacija, to bi da je bila nakon obraćanja Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, koja su bila upečatljiva od strane jednog i drugog. I naravno, to su svjetske sile koje nastoje na svaki način pokazati najmanji potezom ko je dominantan, ko je tu, ne znam, onaj ko je lider, što bi rekli, ako tu uopće treba na takav način promatrati. Naravno, prepoznati i ono hladnoću u tom susretu, jer evidentno tu ima još puno toga što treba dogovarati. Ja sam uvjeren da kad je u pitanju terorizam, tu nemamo različiti stave, nemamo različite alate, različite instrumente i strategije kako izaći iz toga, ali opredjeljenje zajedničko i svakog govora jednog, drugog i trećeg i četvrtog predsjednika koji se obraćali među prvima na Generalnoj skupštini, misleći na Kinu, evo i na Rusiju, između ostalih i druge koji su govorili, vrlo jasne poruke, demokratizacije odnosa u svijetu, borba za pravo čovjeka, borba za pravo mladi, eliminiranje terorizma, najbolji način da eliminirate terorizam u svijetu, da spriječite na neki način regrutiranje tih mladih ljudi, da mladim ljudima date šansu za život, za obrazovanje itd. I to su zajedničke ideje. Sad putevi se ide različiti i to se osjeti naravno i govorima i to se osjetilo kao atmosfera jedna. Ona je bila u svu srdačnost dosta hladna, ovako, to je na moja procjena, sam sjedio dva stola dalje od njih, tako da se naravno da su pažnja je bila usmjerena prije svega svih objektiva na taj sto, ali ja sam uvjeren da susreti ovakva razmjena i mišljenja i korespondencija, pa kad se ne misli na isti način prepoznati strategija, dobro je došla jer nema, jednostavno nema alternative razgovorima i traženja zajedničkih rješenja. Ja sam uvjeren da sve velike sile na svijetu železi. Gospodine Čoviću, hvala vam puno na uključenju u Treći dnevnik. Vraćamo se govoru američkog predsjednika. Obama je među ostalim obećao da će osigurati sva potrebna sredstva, vojna, obavještajna i ekonomska, da bi se nanio poraz ISIL-u, ali je priznao da je ta ekstremistička skupina već uhvatila korijen u Siriji i Iraku, da je žilava i da nastavlja širiti svoje teritorije. Istodobno, Rusija će sutra na izvanrednom sastanku Vijeća sigurnosti UN-a iznijeti svoj prijedlog rezolucije o borbi protiv terorizma. Govoreći u svojstvu predsjedavajućeg samita svjetskih lidera o borbi protiv terorizma na marginama zasjedanja 70. Generalne skupštine UN-a, Obama je upozorio da će borba protiv ISIL-a potrajati. Poražavanje ISIL-a u Siriji zahtjeva novog lidera i inkluzivnu vladu koja bi ujedinila sirijski narod u borbi protiv terorističkih grupa. To će biti kompleksan proces. Spremni smo da radimo sa svim zemljama, uključujući Rusiju i Iran, kako bi pronašli politički mehanizam za početak procesa tranzicije. Ovo je dugoročna kampanja, ne samo protiv ove konkretne mreže, već protiv njene ideologije, dodao je američki predsjednik. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon je rekao da najnoviji podaci svjetske organizacije govore o 85%-nom porastu broja stranih boraca iz više od 100 zemalja u zonama sukoba. I američki predsjednik se saglasio sa generalnim sekretarom UN-a da neće biti dovoljno poraziti ISIL samo na bojnom polju, nego se mora spriječiti radikalizacija, regrutacija i inspiriranje drugih na nasilje.
Mi ćemo podržati tranziciju u Siriji. Također moramo pobijediti u propagandnom ratu, jer iskreno moramo prozvati ISIL za masovna pogubljenja, za silovanja, za ubijanje nedužnih sunita, dok oni istovremeno preprodaju naftu i pšenicu Asadovom režimu. Kao odraz neslaganja Moskve i Vašingtona o sukobu u Siriji i prije svega o ulozi predsjednika Bašara el-Asada, kojeg Rusija podržava, Moskva je na današnji summit poslala delegaciju nižeg ranga, predvođenu zamjenikom ambasadora UN-u Evgenijem Zagajnovim. Rusija će sutra u svojstvu ovomjesečnog predsjedavajućeg Vijeća sigurnosti i sama biti u UN-u domaćin skupa u borbi protiv ekstremizma. Suprotno stavu ruskog predsjednika Vladimira Putina, koji smatra da je Asadov režim najbolja odbrana od ISIL-a, Obama je i danas ponovio da pobjeda nad tom grupom zahtijeva novog sirijskog lidera i inkluzivnu vladu koja će ujediniti sirijski narod u borbi protiv terorista. Suočena sa rekordnim priljevom tražitelja azila, njemačka vlada usvojila je novi paket mjera koji među ostalim predviđa pooštravanje uvjeta za davanje azila migrantima s Balkana. Berlin je odlučio da doda Albaniju, Kosovo i Crnu Goru na listu zemalja sigurnog podrijetla, što će rezultirati bržim deportacijama azilanata iz tih krajeva. Novi zakon, o čijem prijedlogu će parlament raspravljati u četvrtak, trebao bi stupiti na snagu 1. studenog. Njemačka očekuje do 1 milijun izbjeglica ove godine, što je 5 puta više nego u 2014. godini. Domaće teme. Jerko Ivanković-Lijanović, Merced Šerifović, Suad Čamđić, Edina Janović i još jedna osoba iz Odžaka predati su u tužiteljstvo Tuzlanske županije. Osumnjičeni su za nelegalno stečenu korist od oko 700 tisuća maraka od poljoprivrednih poticaja. Zbog odsustva odvjetnika Ivanković-Lijanović i Čamđić još nisu ispitani. Istraga je trajala oko godinu dana i svi izvještaji o počinjenom krivičnom djelu dostavljeni su tužiteljstvu Tuzlanskog kantona. Za krivično djelo udruživanje za činjenja krivičnih djela u sticaju sa produženim krivičnim djelom zloupotreba položaja ovlaštenja. Ovo se, kao što je juče već rečeno, vezuje za isplate poticaja, dakle poljoprivrednicima na području Federacije Bosne i Hercegovine. 3 osobe su danas ispitane od strane ovog tužilaštva. Nisu ispitani Jerko Ivanković-Lijanović i Suad Čamđić, jer njihov branitelj nije bio prisutan. No i to bi trebalo biti obavljeno u zakonskom roku od 24 sata. Tužilaštvo je također ispitalo i ovu osobu iz Odžaka. Međutim, ona je učestvovala u samo jednoj radnji koja je u pokušaju, tako da nije bilo zakonskih razloga da se predlaže pritvor za ovu osobu. Odluka tužiteljstva o prijedlogu za pritvor 4 osumnjičenika trebala bi biti poznata već sutra u jutarnjim satima. Završena je javna rasprava pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine u svezi sa zahtjevom bošnjačkog člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića za ocjenu ustavnosti zakona o praznicima Republike Srpske. Predstavnici podnositelja zahtjeva i Narodne skupštine RS-a iznijeli su potpuno oprečne stavove o ovoj apelaciji. Predsjednik Ustavnog suda BiH Mirsad Čeman zaključio je javnu raspravu i najavio da bi odluka mogla biti donesena već na sljedećoj plenarnoj sjednici zakazanoj za studeni. Ukoliko iz bilo kojih razloga na narednoj sjednici ne bi odluka bila donesena, onda je realno očekivati da na sljedećoj plenarnoj sjednici, koja bi, mada još nije utvrđen tajming, po svoj prilici mogla biti u januaru 2016. godine. Na Općinskom sudu u Sarajevu sud Olavić, direktor 10. osnovne škole Liđe, izjasnio se da nije kriv. Kantonalno tužilaštvo protiv njega je podiglo optužnicu zbog postojanja osnovana sumnje da je počinio krivično djelo spolni odnošaj s djetetom. S obzirom na to da se u cjelokupnom procesu pojavljuje maloljetna osoba koja je prema navodima tužilaštva žrtva, ali i maloljetni svjedoci, zatraženo isključivanje javnosti iz cijelog procesa. Kantonalni sud u Sarajevu u ponovnom postupku donio je rješenje u kojem stoji da osumnjičeni Faruk Baljagić i njegov sin Ado ostaju u pritvoru. Podsjećamo, osumnjičeni su za podstrekavanje na ubistvo i teška krivična djela protiv opće sigurnosti ljudi i imovine. Pritvor može trajati do 15. oktobra. Kantonalni sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu protiv Ibrahima Jusufranića i Branislava Petrovića. Obojica su optuženi za zloupotrebu položaja i ovlaštenja, a Petrović i zbog krivotvorenja službene isprave. U optužnici se između ostalog navodi da su na nezakonit način preduzeću Grasi i budžetu kantona Sarajevo nanijeli milijunsku štetu. Podsjećamo, Federalna uprava policije uhapsila Jusufranića i Petrovića 1. septembra ove godine. Zastupnici u Skupštini Tuzlanske županije jednoglasno su izglasali smanjenje plaća izabranim dužnosnicima i ravnateljima javnih ustanova i poduzeća kojima je osnivač vlada.
Ovo je prvi korak ka financijskoj stabilizaciji županije, čiji deficit iznosi 130 milijuna maraka. Novi zakon donijeće godišnju uštedu od 700 tisuća maraka. Sindikalci poručuju da u donošenju ovog zakona ne vide ništa spektakularno, jer je to trebalo odavno uraditi s obzirom na visoka zastupnička primanja. Jedna od mjera za stabilizaciju ovog budžeta jeste i ulazak u razgovore sa sindikatima oko eventualno smanjenja njihovih plata. Mi nećemo dozvoliti namjer, naravno, da se ovo koristi kao argument za umanjenje naših plaća. Zapravo nema razgovora o umanjenju primanja, odnosno nema razgovora o umanjivanju prava zaposlenika koji onako imaju minimalna plaća. U 6 područnih škola u Zvorniku jučer je počela nastava za oko 300 učenika čiji su roditelji bojkotirali nastavu zbog preimenovanja bosanskog u bošnjački jezik, kao i zbog nemogućnosti izučavanja nacionalne skupine predmeta prema planu i programu iz Federacije BiH. Prema usmenom dogovoru nastava će se odvijati po starom sustavu, a propušteni školski sati bit će nadoknađeni tako što će djeca svaki dan ostajati po 2 sata dulje u školi. Ako bi ovdje završila 9. razred sa bošnjačkim, automatski bi imala problem, znači, u upisivanju u srednje škole u Federaciji. Jer u Federaciji, znači, zna se da tamo postoji bosanski, srpski i hrvatski, znači bošnjački ne postoji, i automatski, znači, ne bi imali, znači, završen taj predmet, i jedino vjerojatno vanredna bi bila varijanta da se izučava taj predmet da bi bio priznat. Ostaje još da stigne definitivna odluka ministarstva ili već neke institucije nadležne za to kako ćemo upisivati u matične knjige. Mobing na radnom mjestu sve je češća pojava u BiH. Samo u prošloj godini institucija ombudsmena za ljudska prava zaprimila je 69 žalbi koje se odnose na ovaj oblik zlostavljanja. Uspoređujući podatke iz prethodnih godina, evidentirano je da je mobing u porastu, čemu doprinose teška ekonomska situacija, visoka stopa nezaposlenosti, loše uređeno tržište rada i nedostatak kapaciteta nadležnih inspekcija. Stručnjaci smatraju da je upravo mobing najveći oblik diskriminacije u radu. Zakon o zabrani diskriminacije usvojen je 2009. godine, ali uprkos tome u Bosni i Hercegovini ne postoji institucija u kojoj nije prisutan najteže dokaziv oblik diskriminacije – mobing. Predsjedavajući Zajedničke komisije za ljudska prava u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine kaže da su žene te koje su najčešće izložene mobingu, ali nerijetko su to i muškarci. Definitivno stanje u društvu je takvo da je društvo kriminalizovano, a u kriminalizovanom društvu, u društvu u kome je problem, dakle, zapošljavanja, gdje se na radno mjesto prijavljuje na hiljade ljudi, pojava mobinga nešto što je maltene postalo normalno. U Sindikatu trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine već 7 godina vode bitku sa mobingom, ali je samo jedan slučaj mobinga dobio sudski epilog. Od tih 119 slučajeva mi smo uspješno u korist radnika riješili 79 slučajeva. Nažalost, u 28 slučajeva smo morali odustati od procesa pred poslodavcem, zato najčešće iz razloga nedostatka solidarnosti. Naime, kolege na radnom mjestu koji bi trebali biti svjedoci u tom slučaju su najčešće povlačili svoje izjave ili su davali suprotne izjave. Neophodne su i izmjene i dopune ovog zakona, te izrada mehanizma za njegovu efikasniju primjenu. Što se tiče ovog zakona o zabrani diskriminacije, on dolazi uskoro pred parlamentarce i mi smo htjeli iskoristiti ovu priliku da ukažemo šta u tim izmjenama i dopunama zakona treba ugraditi. Zavisno od toga šta će biti ugrađeno u ovaj zakon, zavisit će i njegova provodivost. Nova uzbuđenja u najkvalitetnijem klubskom nogometnom natjecanju Europe, Ligi prvaka, večeras su nam donijele utakmice 2. kola u skupinama od E do H. Rezultate, zgoditke i najzanimljivije detalje pogledajte u pregledu odmah nakon vijesti iz kulture. A na kraju dnevnika, evo kakvo će vrijeme biti u sljedeća 3 dana. Sutra u Bosni se očekuje oblačno vrijeme sa slabom kišom. Nešto više padavina u sjeverozapadnim dijelovima zemlje. U Hercegovini umjereno oblačno i uglavnom bez padavina. Vjetar će biti slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera, a u Hercegovini umjerena do pojačana bura. Jutarnja temperatura od 6 do 12, na jugu Hercegovine od 12 do 18, najviša dnevna do 23 stepena. U Sarajevu pretežno oblačno sa mjestimično slabom kišom. Jutarnja temperatura oko 8, a dnevna oko 13 stepeni. Za naredna 3 dana meteorolozi i dalje najavljuju nestabilno vrijeme.
U Bosni će preovladavati oblačno sa kišom, dok će u Hercegovini biti nešto sunčanije. Temperatura će dostizati 25 stepeni. Biometeorološka prognoza za sutra će biti i dalje relativno nepovoljna. Osjetno svježije jutro, naročito u unutrašnjosti naše zemlje, uzrokovat će probleme osjetljivim osobama. Stoga je preporučljivo povesti računa o primjerenom odjevanju. Sa prestankom padavina, opšta slika će se popravljati tokom dana. UV indeks će biti i dalje nizak. Toliko o vremenu. Ugodna noć. 5 minuta i do ponoći. Gledali ste Treći dnevnik. Hvala što ste bili s nama. Laka vam noć.